Studijem sam u Zagrebu 52. godine, završio sam Filozofski fakultet, humanistiku i komparativnu književnost, radim u nacionalnoj i sveučilišnoj knjižnici, vodeći politički odsek. Rođen sam 59. godine i po zanimanju sam profesor povijesti, a HDZ je moja prva stranka. Od 1971. godine u Zagrebu završio sam hrvatski književni jezik i poljski jezik na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, predajem kao profesor hrvatskog jezika u Zagrebu.